u remizu. Dobrodošli pokraj našeg dragog prijatelja tramvaja koji ne samo sada, nego tijekom cijele godine zapravo priču Pannonian Challenge-a, spaja sve kvartove i dijelove grada Osijeka i negdje ovdje kada stanete onda lijepo pješke preko mosta na lijevu obalu. Čić iz A1 Hrvatska, dragi partner, sponsor Pannonian Challenge-a. Naravno, nisam zaboravila na ovog čovjeka sa desne strane mene, to je Jurica Barać, direktor festivala Pannonian Challenge. Jurica, bok. Si dobar. Dobar. Mikrofon ćeš mi približiti ustima. Jurice, već sam rekla, od 15. do 19. sve smo rekli, ali publika se uvijek dobro iznenadi i zaista nekako pripremimo zanimljive stvari što nas čeka ove godine. Hvala Dina i hvala mojim prijateljima i partnerima što su došli u Osijek i ovdje u remizu. Dragi da smo svi zajedno tu, hvala i medijima, zajedno s vašom legicom, Sunčicom, DJ-icom i producenticom, inače DJ Insolet iz Osijeka, ćemo raditi glazbeni program koji će biti nešto drugačije malo ove godine, nadam se... Tramve može otvoriti Pannonian Challenge, sve po statu. A vjerujem da tijekom tih nekoliko dana, dakle od srijede do nedjelje, grad Osijek bude iznimno ponosan, što može, ja bih rekla, i ugostiti sve ove druge ljude koji dolaze na Pannonian Challenge, ali i biti ravnopravni partner Pannonian. Ekstremni sport živi urbanu kulturu, a isto tako grad Osijek živi Pannonian Challenge. Mislim da su već u ovom dugom nizu godina postali nerazdvojeni, dakle neodvojivo je. Ne možemo spodeći u ovom budućnosti razvijati i nove i još veće projekte. Veselimo se ovom 23. a već gledamo se sedljeli na 24. Hvala vam lijepa. U svakom slučaju vjerujem da ćemo se vidjeti na nekoj od tribina. Vidimo uvijek drage naše goste i prijatelje. Vidimo i gospodina Arušića, on nam uvijek voli. Takvi moramo biti i u svemu prvi, najbolji, najkvalitetniji. Da li je to sport, da li je to urbani sport, da li je to kultura, da li je to znanost, da li je to politika na kraju krajeva, da li je to gospodarstvo. Tu je centar toga ili to jednostavno tako kako je. Znači, to nije to sada ničija želja, nije to niči, ne znam, hir, nego je to jednostavno tako. I kao takvi moramo i sami sebi sagledavati i kao takvi, naravno, challenge mora ostati i mora biti svake godine sve jači i jači. Vjerujte, barem je to moje promišlje, ja sam Pannonian Challenge promatrao za 5 godina koliko sam na poziciji župana, svake godine to sve ozbiljnija priča. I možemo tu doći do nekakvih visina, na kraju krajeva i ovaj sport postoje olimpijski sport od ove godine, ja sam na Pannonian Challenge i mislim da u Osijeku taj sport, taj to događanje mora biti svake godine sve jači i jači. Naravno, tu ste vi da na neki način date input, ali... Ono što je zanima, definitivno obogaćuju ponudu grada Osijeka u turističkom kontekstu, jel? Ono što mogu reći, ja sam to nekoliko navrata ponavljala, osim što je Pannonian Challenge već nekakav DNK grada Osijeka, prije svega nam je i obaveza, ali i čas podržati.